Kulturno-umjetničko društvo Igalo 2017. godinu ispratilo je druženjem u prostorijama kluba. Članovi, roditelji i prijatelji uživali su u poklon koncertu starijeg i mlađeg ansambla, a potom žurka za sve uz bogatu trpezu koju su pripremili roditelji i uprava kluba. Đorđe Vlahović u folkloru je 4 godine, igra nekoliko koreografija, a najdraže mu je kad zaigra crnogorski oro. Osim što igra, Đorđe često i zasvira harmoniku, jer je to instrument koji svira u nižoj muzičkoj školi. Folklor je svakako jedan sport koji može svako da igra vrlo lako i da upoznava novo društvo i da putuje i da vidi svijet. Možda ja sam i u Austriji, to mi je najdalje putovanje do sada. Igram sve koreografije u svojoj grupi. To su igre iz Crne Gore, igre iz Boke, igre iz Srbije, igre iz Leskovca, igre iz Bunjevke. A koja ti je najmilija koreografija? Najmilija mi je igra iz Crne Gore. Idem u muzičku školu i sviram tamo harmoniku i kad sam došao ovdje prvi put, veoma mi se svidjelo kako naš član orkestra Đuro svira harmoniku i meni se to svidjelo. I onda sam ja, tako nisam svirao i prije godinu dana mi je došao napamet zašto ja ne bi svirao s njim i tako da sviram mlađoj grupi, a u ovoj stariji igram. Njegova drugarica Mija Mrkajić folklor voli zbog druženja i putovanja. Ovdje igram u Kudu već 3 godine, mislim skoro će sada 3 godine, ali za 3 godine sam stvarno naučila nešto mnogo, proputovala sam stvarno svuda. Naprimjer za ovu godinu mnogo smo toliko proputovali u Srbiju, tu u Austriju je mnogo bilo lijepo putovanje. Ali volim ovdje društvo, volim ove igre. Kad su djeca srećna, roditeljima je to dodatni motiv da ih vode na probe i spremaju za nastupe. Aleksandra Pešić je majka 7-godišnje Nađe koja već godinu igra folklor. Zadovoljni sam, već ona je išla na 2-3 nastupa. Mislim, društvo kod društva se i uvećao broj članova. Bogu hvala, sad je to krenulo nekom baš uzlaznom postanjom. Nadamo se da će to da bude baš kako treba. Evo sad, za sad je zadovoljna i ona, onda normalno i mi, jer mi smo malo forsirali. 7 sad napunila, tako da je krenula sa nepunih 6 ovdje. Tako da, odmah je prihvatila, čak i prvi nastup je bila onaj u dvorani park. Predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Igalo, Igor Simović, zadovoljan je rezultatima u prošloj godini. Za nas je ovo bila jedna veoma turbulentna i mogu reći naporna godina u kojoj je naš stariji dječji ansambl podnio najveći teret toga. Imali smo preko nekih 50 nastupa na kojima smo se predstavili sa sigurno preko 150 tačaka izvedbi. Znači, kako u našem gradu gdje smo podržali sve humanitarne akcije, tako i u regionu Boke kao i šire, a naravno i u inostranstvu smo se predstavili i dostojanstveno prezentovali naš grad, čitavu Boku i naravno Crnu Goru. Djeca nose pozitivne utiske, mislim, sa svakog gostovanja je specifično na svoj način. Nose oni iz daleke Austrije, znači za nas nosimo lijepe uspomene iz Čačka, iz Gornje Trepče, iz Guče, iz Makedonije, u Kočane, gdje smo bili prihvaćeni i primljeni. Bilo je 26 predstavnika i delegacija, nešto predstavnika država, gdje smo na jedan uspješan način izveli neke naše koreografije, neke naše tačke, neke naše nastupe, gdje smo primljeni dobronamjerno i gdje smo proširili neke vidike, pogotovo delegacije iz Kine i Turske koji nisu znali gdje je Herceg Novi i nisu znali za naš grad, pa smo ih malo uputili i pozvali da nam budu i gosti, da dođu i posjeti i turistički. I u svakom smislu, znači, predstavljali smo i nadam se da smo to odradili, da smo bili pravi ambasadori našeg grada. Pred upravom kluba i članovima već od sredine januara kreću pripreme za brojne nastupe. Mi već pravimo i malo duže planove i to. U svakom slučaju, znači, vjerovatno ćemo sada nešto vidjeti za Dane Mimoze, negdje ćemo imati neki nastup. Onda ide 8. mart, tradicionalno, znači, ćemo za naše mame prirediti neki mali kratak performans. Kraj marta ide naš godišnji koncert koji ćemo organizovati sa našim prijateljima, dragima, kako iz grada, znači Kulturno-umjetničko društvo Zelenika Sloga, kao i Kulturno-umjetnička društva iz Tivta i Kotora, koji su uvijek tu. S njima ćemo, znači, organizovati taj naš godišnji koncert, a onda u maju ide tradicionalna, znači, Međunarodni festival folklora koji mi organizujemo, evo, sljedeće godine već 5. put,
gdje imamo svake godine preko 200 učesnika iz čitavih, iz regiona, znači iz zemalja u okruženju kao i iz Austrije, Bugarske. Nadam se da ćemo uspjeti da dovedemo još neke nove goste i tako prezentujemo naš grad i otvorimo nekako, to se kaže, ljetnu sezonu. Na ispraćaju stare godine predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Igalo uručio je zahvalnice predstavnicima opštine, turističke organizacije Herceg Novi i prijateljskom Kulturno-umjetničkom društvu iz Kotora.